Naslovnik Župe Vodice blagdan našašća Svetog križa proslavljen je u prošli četvrtak procesijom i svećanim mistim slavljem u Vodicama. Riječ je o događaju koji okupi velik broj vjernika grada Vodica. Kristov križ za sve kršćane jest temeljni znak i simbol Božje ljubavi, ali i Božjih spasenja. Ovaj grad i ova župa, već evo koliko je i spomen ove župe, 610 godina slavi blagdana šašća Svetog križa. I ova stara crkva Svetoga križa na starom groblju svjedoči o tome, kao i nova župna crkva iz 18. stoljeća, svjedoči nam o Svetom križu koji je ukorijenjen u ovom narodu, ali i u kulturi i povijesti ovog naroda. Blagdan našašća Svetog križa ima duboku povijesnu podlogu. Naime, kada je car Konstantin dao 313. godine slobodu kršćanima, dogodilo se to da je njegova majka Jelena, kraljica Jelena križarica, išla u Palestinu sa tendencijom da nađe ostatke Kristova križa. Ona isto je našla na Kalvariji 14.9.320. godine. Možda je obzirom na ovaj datum u koji crkva slavi uzvišenje Svetog križa pomalo upitno zašto onda mi slavimo 3. svibnja. No, tu su zgodno inkorporirane više povijesnih činjenica. Jedna od njih je i to da je kasnije za vrijeme perzijskih osvajanja jedan perzijski car Korzan u stvari otuđio Kristov križ, te je zapravo došlo do njegove potrage. 3.5.628. godine, zahvalom cara Heraklija i njegovim zaslugama, u stvari križ je nađen. Nađeni su ostaci, te su pohranjeni u Jeruzalem i na drugim mjestima. Tako da mi u stvari u svetkovini našašća Svetog križa, koju ova župa i grad slavi, sjedinjujemo zgodno i prvo našašće od kraljice Jelene, znači 14. rujan 320. i drugo našašće, dakle povratak izgubljene svetinje, koja se dogodila 3.5.628. Ovaj narod ovdje zgodno je to sjedinio na način da 3. svibnja častimo i Svetu Jelinu, koja inače kalendarski liturgijski spada 18.8. Posebnost proslave blagdana našašća Svetog križa u Vodicama procesija je koja ide od stare crkve Svetog križa pa do župne crkve, također našašća Svetog križa. Procesija je simbol hoda za Kristom, a jednako tako i javno svjedočenje vjere. Blagdan našašća Svetog križa svećano se slavi od 1990. godine, odnosno dolaskom u Vodice Don Frane Šimata. Promislio sam, imamo crkvu staru iz 1441. ovdje na groblju, koja je posvećena Svetom križu. Pa mi je palo na pamet, najbolje da se sastanemo na početku prije procesije na ovom starom svetom groblju i kod ove svete i vrijedne spomeničke crkve, pa da odavde onda u procesiji kroz selo idemo sa Svetim križem u župnu crkvu Svetog križa. I to je malo pomalo počelo i vidim da je se pokazalo korisnim. Istina, treba svaki puta i svaku godinu bogatiti taj sadržaj, ali uglavnom ta procesija pokazuje i vjeru i pobožnost ovog naroda Božjega Vodičke župe i u čašljenju Svetog križa. To se vidi i u samoj procesiji, redu i pobožnosti koja prati samu procesiju. Dakle, mi smo iz 600 godina sačuvali ovaj prostor kako bi u ove dane Domovinskog rata i nakon njega primili braću Hrvate koji su nasilno, prisilno iselili iz svojih dotadašnjih obitavališta u Vojvodini, u Bosni i Hercegovini, na Kosovu. I ja sam sinoć kao predsjednik gradskog vijeća na svečanoj sjednici zaželio dobrodošlicu. Nekad se osjećaju ugodno u ovom prostoru i napomenuo sam i obvezu da kao Hrvati Vodičani mogu opstati svi zajedno. Dakle, jer i mi smo tada došli iz Pišće, tu su Zastrelci, Pišća, Mrdakovica, Kamena, pa smo postali Vodičani. Eto, tako je, želi njima neka postanu Vodičani, Hrvati i Katolici. Misno slavlje u župnoj crkvi u Vodicama predvodio je generalni vikar Šibenske biskupije monsignor Marinko Mlakić. Kristov križ izvorište je života. Vjerničko pouzdanje u vremenu koje sve više obezvrijeđuje Krista i križ trebalo bi biti upravo u Kristovom križu.
Isus, odlazeći dragovoljno na križ, ne nameće svoju ljubav i svoje spasenje na silu. On hoće da ga mi ljudi slobodno prihvaćamo. Valja dakle znati da je ta borba, da se ta borba dobra i zla nije do kraja okončala i da se ona događa i nama, oko nas i u svakome od nas. I svako je od nas pozvan i poslan da se u toj borbi opredijeli na stranu križa, da se stavi pod njegovu zaštitu i da ga prihvati kao svoj znak spasenja. Križ je tako jamstvo i moje i tvoje pobjede, jamstvo moga i tvoga uskrsnuća. Prihvatimo svaki svoj križ, uzdignimo ga kako bi sami po njemu bili uzdignuti i spašeni, bili dostojni učitelja Isusa Krista. I koliko god to zvučalo teško, ali upravo po mom križu, po onom križu koji mi Bog šalje, on mi nudi svoje spasenje. Tako neka bude. Amen.